Dobrodošla u Život na visokoj vibraciji. Moje ime je Petra Čutuk i u današnjoj epizodi s tobom ću podijeliti jedan svoj put. Put koji volim nazivati od neimaštine do života u obilju koje danas živim. Podijelila sam ovaj put u 8 ključnih koraka za koje duboko vjerujem da su igrali najvažniju ulogu da se uzdignem iz te neimaštine u kojoj sam živjela. A moja namjera sa ovom epizodom je da probudim u tebi barem mali tračak nade i da pomisliš wow, moguće i za mene. Možda je tvoja trenutna priča to da krpaš kraj s krajem, da ti jednostavno ne dolazi dovoljno novca, možda patiš jer si ne možeš priuštiti neke stvari, možda si nezadovoljna svojim poslom, možda ti nedostaje obilje partnerske ljubavi ili jedne skladne obiteljske situacije, možda ti nedostaje obilje zdravlja, obilje sretnih trenutaka. Koje god obilje ti trenutno nedostaje, ova epizoda će ti pomoći da probudiš tu nadu o kojoj sam pričala i da povjeruješ da je moguće i za tebe. U NLP-u postoji jedan aksiom koji kaže ako je nekom uspjelo, moguće i za tebe. Bez obzira koja je tvoja priča, ja vjerujem da sada kada poslušaš ili pogledaš ovaj video, da ćeš u sebi probuditi tu jednu vjeru i da će te ovo inspirirati da i ti kreneš na svoj put promjene. Jer situacija u kojoj se nalaziš sada je samo tvoje trenutno stanje. Zapamti to dobro. To nije nešto što će obilježiti tvoj cijeli život od ovog trenutka. Ti imaš moć promijeniti vlastiti život. Naša prošlost nas ne definira. Važno je da odlučimo prema kamo idemo sada. Tako da sada uživaj u mojoj priči koju ću ti ispričati, razmišljaj dobro što možeš implementirati u svoj život. Prvi korak ka uzdizanju iz neimaštine u obilje bio je iscijeliti rane mog djetinjstva. Odrasla sam u jednoj predivnoj obitelji, moj mama i tata su jako vrijedni ljudi koji su mi dali puno ljubavi i puno pažnje i kada razmišljam o svom djetinjstvu, iako sam bila ratno dijete, ne mogu reći da mi nečeg nedostajalo. Uvijek je bio pun frižider, uvijek smo imali najljepšu odjeću, imali smo predivan dom, mogli smo putovati s obitelji, vozili smo se avionom, išli smo uvijek na ljetovanje. Nikad nismo propustili ljetovanje, što znam da mnoga djeca, nažalost, u mojoj generaciji nisu im roditelji to mogli priuštiti. Znači, doslovno sam imala sve. Jako sam voljela novac. Ima puno slika mene, male Petrice, kako brojim novac. Voljela sam raditi, voljela sam ga zarađivati. Mene su roditelji naučili kao malu i to je nešto na čemu sam jako zahvalna da kada nešto radim, na primjer, htjela sam si neke sunčane naočale koje su tada koštale oko 500 kuna, što je za jedno dijete jako velika svota za naočale, ali ja sam ih jako htjela. I ja kad nešto hoću ne odustajem. I sjećam se da mi mama tada dala, ok, peglat ćeš sada. Ja sam peglala danima i danima i zaradila sam taj novac i kupila sam si te naočale. I tako smo imali neke kućanske poslove, imali smo kao neki cjenik i onda kada bi to napravila uvijek bi dobila novce. Ili nakon nedjeljnog ručka kod bake bi s veseljem prala suđe jer sam znala da ću dobiti, medeka ili 2 medeka. I ja sam taj sav novac gomilala u svoju kasicu, imala sam ih nekoliko. Voljela sam gledati kako ta hrpica raste. To mi davalo neki osjećaj sigurnosti i radosti. No, dogodio se jedan trenutak koji je meni jako teško pao, da jednog jutra kad sam išla pogledati u svoju kasicu, sam primijetila da je moj novac nestao. Očito netko od prijatelja koji mi je došao na rođendan ili na igru, više se ne sjećam, je uzeo moj novac i to me jako pogodilo. Mislim da sam plakala danima. Sva sreća, moj djed je bio toliko divna osoba da mu je bilo jako žao i da je meni mjesecima davao više džeparca nego sestri i sestrični da mi nadoknadi to. I ta situacija koja se dogodila je ostavila jako velik trag na meni i bila je vrlo važan uzrok zašto živim u toj jednoj neimaštini. Ja sam u tim svojim ranim 20-ima, koji je period jedne najveće neimaštine u kojoj sam živjela, ja sam u tim svojim godinama imala jako velik separacijski strah kada bi trebala nešto platiti, kada bi trebala dati novac. Uvijek sam osjećala, ok, sad mi se to neće vratiti, sad mi to neko krade. I iz tog razloga
nisam voljela niti plaćati račune, plaćala sam ih sa vrlo lošim emocijama, s osjećajem da neko me krade, da neko nešto otima, uzima od mene. I kada sam radila tehnike iseljenja unutarnjeg djeteta, baš sam došla do te situacije kada netko krade moj novac i kada ja ostajem bez toga. I onda sam radila na to da iscijelim, da steknem povjerenje da novac treba imati jedan flow. Znači, novac je energija. Jedan od aspekta energije je obilja. Novac dolazi, novac odlazi. Znači, imamo ta dva toka. Dolazi, bude i odlazi. Znači, ako postoji zastoj u tome kad ga trebamo dati, mi stvaramo blokade da novi novac, novo obilje dolazi u naš život. Tako da je to bilo nešto vrlo važno da iscijelim taj trenutak, da oprostim tome kogod je bio i da shvatim da će novac uvijek doći. Jer i meni je tad došao. Bog se pobrine uvijek za nas. Djed je tada bio osoba koja je meni vratio tu svotu novca. Znači, novac je pronašao put do mene. To uvijek bude tako. Znači, taj gubitak novca je bila jedna rana iz mog djetinjstva koju sam iscijelila. Postoji još neke, pričat ću ti o njima u nekoj od idućih epizoda da me još malo bolje upoznaš. Drugi korak je bio povjerovati da nešto zaslužujem. Znaš kako se kaže? Univerzum je jedno neograničeno polje. Znači, postoje beskonačne mogućnosti za tebe. Univerzum, Bog, kako god nazivaš stvoritelja, kreatora, on ne poznaje razliku između 10 eura i 1000 eura. Mi smo ti koji sebi stavljamo granice. Mi dobivamo onoliko koliko vjerujemo da zaslužujemo. Ja vrlo rano odlazim od svojih roditelja, mislim da čim sam završila srednju školu sam se preselila kod svog Karla i onda odlazimo zajedno živjeti u jednu zajednicu, imali smo svoju kuću, jedan ashram gdje smo se educirali o meditaciji, o energetskim tehnikama, o kundalini joge i tu dolazim u taj jedan kontrast iz jednog predivnog doma, obiteljskog doma gdje mi ništa ne fali, gdje ne moram ni o čemu razmišljati, u jednu oronulu kuću. Moj prvi dojam je bio plać i kako ću ja sad ovdje živjeti, ovdje nema te ljepote, ali znala sam zašto sam tamo. Vrlo rano sam osjetila da je moj put da budem duhovni učitelj, da pomažem drugima, da želim sebe isto duhovno razviti, da želim steći svo to znanje, vještine i zaroniti duboko u sebi. Znam zašto sam tamo i to su bile godine onako velike neimaštine. Kad kažem velika neimaština, znam da mnogi ljudi danas nažalost žive mnogo teže nego ja tada, ali za mene je to značila neimaština kada ti frižider bude prazan pa nemaš šta za jesti, kada bereš samo niklo bilje jer možeš skuhati jedino od brašna, imaš umak od brašna, juhu od brašna, njoke samo od brašna, pa bereš samo niklo bilje samo da napraviš neki umak uz to. Za nas je tada vrhunac bio kolač čudo od jednog jajeta i bili smo zaista najsretniji kada smo negdje u kući pronašli medeka, 5 kuna tada, pa smo mogli u dućančiću kupiti čokoladu za kuhanje da to prelijemo. Često nismo imali tople vode, niti grijanja, kuća je bila užasno hladna jer si nismo mogli to priuštiti. Sjećam se da sam često znala biti jako nesretna i da sam često gledala na webu neke predmete, da sam pisala u svoju bilježnicu, u wish listu što želim od odjeće jer sam imala vrlo malo toga. Mama i tata su mi znali kupiti da imam za predavanja i zaista koliko god sam bila ispunjena, koliko god sam bila u jednom blisu zbog energije, zbog meditacije, zbog svih tehnika, toliko sam i patila u toj jednoj neimaštini i pitala sam se, ok, zašto se meni to događa? Ja sam počela držati svoje radionice vrlo rano u 20-ima, jer moja transformacija da iscelim svoje fizičko tijelo, da mi proradi bubrezi, da nemam više upale mjehura, to je bilo nešto što sam ja htjela svima dati. Kako sam sebe promijenila, kako sam iz jedne destruktivne, anksiozne, pomalo depresivne osobe i bolesne postala jedna sretna, ispunjena osoba koja vjeruje u život, koja vidi ljepotu života. Doslovno sam htjela hodati ulicom sa onim megafonom i svima vikati da je moguće, trgnite se, moguće i za vas. I zato sam završila sam edukaciju, počela sam držati radionice o tehnikama disanja i o meditaciji i jako sam se trudila. Išla sam i u škole, držala humanitarno djeci, donosila im sok, znači sam htjela pomagati drugima i pitala sam često Boga,
a zašto mi to radiš? Znači, zar nije dovoljno što sam pozitivna, što pomažem drugima? Zašto moram ja patiti? Ne mogu platiti osnovni račun, nemam ono osnovno za vlastitu egzistenciju. Znala sam biti čak i ljuta nekad na Boga i uvijek sam se pitala, ok, ali kako ja sad to mogu promijeniti? Ja sam toliko htjela ljudima davati znanje da bi došli na predavanje, svidjelo bi im se to što pričam, bili su zainteresirani, onda kad kažem koliko košta bi rekli, nećemo, joj, šta vi to naplaćujete, duhovnost treba biti besplatna. I onda bi ja rekla, ok, dobro, pa dođite evo na tečaj, dođite besplatno. I onda sam ja znala sebe stavljati u trošak, putovati vlakom u neki drugi grad, držati tečaj ljudima besplatno, vratim se doma u svoju neimaštinu, trebaš smisliti hranu, trebaš smisliti kako ćeš platiti račune. I tako ja razmišljam što se tu događa. I dođem u doticaj s knjigom Brian Tracyja koja se zove Ciljevi. Shvatim nakon što sam pročitala knjigu da ja ne znam što želim. Da ja jesam pozitivna, ja želim pomagati drugima. Ja sam otkrila svoju svrhu, ali ja ne znam što želim. I plus to, imam nešto što se zovu ograničavajuća uvjerenja. Dođem tada do svog ključnog uvjerenja koje je glasilo: duhovni ljudi ne zaslužuju materijalno bogatstvo, ne možeš biti duhovni učitelj i živjeti u obilju. Jer to je nešto što sam vjerovala, to je nešto što sam vidjela u svojoj okolini i to je nešto što su mi ljudi, moji klijenti, ljudi koji su dolazili na moje predavanje, što su mi potvrđivali. Rekli bi, kako tražiš novac? Pa duhovnost treba biti besplatna. I shvatim, ok, to mi donosi neke neželjene rezultate, vrijeme je, ajde da probam to promijeniti. I tada se sjećam da sam poslušala predavanje velikog učitelja Maharishi Mahesh Yogija koji je rekao: duhovni učitelji zaslužuju živjeti, možda nisu to točno te riječi, ali poanta je takva, živjeti u obilju. Trebate jesti iz najljepših tanjura, voziti se u predivnom autu, jer vi širite svjetlost. I stvarno, zašto ja ne bi živjela obilje? I promijenim ja tada to svoje uvjerenje, postavim svoje prve ciljeve, kako je Brian Tracy rekao u knjizi, i hop, promjena se počinje događati. Ja sa većim sigurnošću sjetim se one Petre koji su naučili roditelji da kad radiš, da u redu je da tražiš. Treba postojati ta jedna energetska razmjena. Jer inače neka strana pati, inače negdje postoji blokada. Sa većom sigurnošću počnem ja govoriti svoju cijenu, počnem reći ne ako neko nema ili smislimo neki način, ali nema više besplatno. Počnem postavljati ciljeve, shvatim da radim neke greške kad postavim cilj da bude 5 ljudi na radionici, pa se usudim tražiti više i tako počnu se moje radionice sve više i više puniti. Obilje počinje onako dolaziti u malo većim količinama i tada pokrećemo svoj brand nakita. Prvi cilj nam je bio, od mene i mog Karla, to je naš zajednički projekt, kao i sve što radimo, hajde da zaradimo mjesečno 3000 kuna. To je nekih 350 eura danas. Napravimo to sve. Mi smo svašta radili u životu. Nikad ne prihvaćam, kao što sam rekla, situaciju, nego uvijek tražim načine kako da promijenim nešto. I napravimo sam nakit, fotke, branding, web stranicu, web shop tada. I samo onako mislimo kako će to biti sve dobro, razmišljamo o tom našem cilju i cilj se ostvari vrlo brzo, već prvog mjeseca, i onda smo samo postavljali višu ljestvicu i novac je dolazio i slično. Nije ga još bilo mnogo, ali bilo ga više nego u prethodnom periodu života. Osjetim, nešto se mijenja, osjetim neko zadovoljstvo, osjetim da ovo funkcionira, osjetim da mi nije dovoljno znanje samo meditaciji, nego trebam znati posložiti ove druge stvari. Trebam znati posložiti svoje uvjerenja, trebam znati što želim. Jer ako čovjek ne zna što želi, kako će ti Bog to isporučiti? Ako ti stalno razmišljaš što ne želiš, ako ti stalno kukaš zbog trenutne situacije, ti ne stvaraš promjenu, stagniraš, kopaš si ponekad još dublju rupu. Počni razmišljati o tome što želiš. Počni stvarati slike u glavi toga, te realnosti koju želiš živjeti. Osjećati kao da je to sada tvoja stvarnost. Tada kreće manifestacija. I tu dolazimo do trećeg koraka, a to je da prihvatiš da ti jesi dizajner svog života. Ti jesi kreator, neki vole reći ko-kreator. Ja isto vjerujem da mi imamo želju, imamo svoj cilj i da nam Bog uvijek pomaže, tako da možemo reći da mi jesmo ko-kreatori. Oduševljena svime time što to funkcionira. Znači, ciljevi funkcioniraju, promjena uvjerenja funkcionira.
ja saznam da postoji nešto što se zove NLP edukacija koju je držala moja draga prijateljica i ta edukacija koštala, mislim tada oko 1500 eura. Za mene i Karla to je 3000 eura, novac koji si ne možemo izdvojiti, ali ja toliko želim biti tamo jer osjećam iznutra da je to neki idući korak. Da ću tu dobiti nešto što će napraviti još veću promjenu u mom životu i pronalazimo mi način. Ja sjećam, poslala sam e-mail, draga, ako treba ja ću prodati bubreg, ali mi ćemo biti tamo. I pronalazimo način, radimo neku kompenzaciju, uvijek imam neku vještinu u sebi koja mi u životu dobro značila, jako sam snalažljiva, tako da smo radili tad i website i neki video spot i slično i napravimo kompenzaciju i odemo mi na taj NLP. U Beograd proveli smo tamo, ne sjećam se, mislim da je bilo 20 dana i ja tada kao da sam otkrila neki novi svijet. Otkrila sam još dublje uvjerenja, ciljeve, obrasce, iskopala mnogo toga na površinu, shvatila ok, zašto mi se to sve događalo u životu. Naučim tada postavljati ciljeve na još konkretniji način, dobivam još mnogo alata i sve to onako jako uzbudljivo implementiram u svoj život i život mi se jako počne mijenjati, ciljevi se počnu ostvarivati i ja shvaćam, gle, stvarno to funkcionira i osjetim jedno veliko nezadovoljstvo tada. Koliko god je sve išlo prema gore, osjećam negdje nešto mene ne ispunjava. I meditiram i radim praksu, i imam svog Karla i sve, ali nešto nije ok. I shvatim da sam nesretna tu gdje jesam. I to bi uvijek osvijestila kada bi se vraćali s mora. To jednogodišnje putovanje na more i povratak kada bi došli do naplatnih kućica ispred Zagreba, ja bi sam počela plakati i osjećala bi da me nešto guši, nešto me pritišće i trebalo mi je mjesec dana uvijek nakon povratka u Zagreb da se nekako vratim, da nekako vidim ljepotu, da vidim neki smisao i odlučim, trebalo mi je malo vremena da skupim hrabrosti i izgovoriti to Karlu da ja se želim odseliti, da želim da se zajedno odselimo, želim da odemo u Istru, jer na NLP-u sam upoznala da postoje vrijednosti, osvijestila sam koje su to moje temeljne životne vrijednosti, napisali svojih 10 na papirić zbog kojih sam bila spremna se posvađati s drugima. Toliko su mi važne moje vrijednosti. Jedna od mojih vrijednosti je ta sloboda i priroda i ono što mi je važno svakako je da budem u blizini mora. Tako da sam odlučila da negdje u Hrvatskoj gdje želim ostati je svakako Istra i kažem Karlu i Karlo kaže može. I stavljam na svoj vision board, prvi puta radim vision board, stavljam sliku jedne kamene kuće i preljepim tu kamenu kuću sa drugom slikom, tako da izgledala jako usko. Onako uska kamena kuća. I kad smo donijeli zajedno tu odluku, ja tražim najam, ljudi mi kažu, ma di ćeš u Istri naći najam, to je nemoguće. I ja pronalazim točno takvu kamenu kuću koja je bila uska u Istri, u unutrašnjosti Istre, i vrlo brzo pakiramo stvari i odlazimo u novi život. S novim znanjem, sa ciljevima koji dobro funkcioniraju postavljanje ciljeva, novac je počeo više dolaziti i idemo u neku novu promjenu, idemo za svojim srcem. Selidba u Istru bila je za nas i važan korak da kreiramo svoj dom, jer htjeli smo sagraditi naš dom u Istri, gdje ćemo osnovati svoju obitelj, gdje ćemo odgajati svoju djecu, tako da je to bio neki prvi korak. I osjetim i tada, koliko god je bilo uzbuđenje oko selidbe, nova energija, novi život, da me nešto jako kopka, da me kopkaju dugovi koje sam još uvijek imala i da iako pokušavam uštedjeti svaki mjesec novac, da ga stavim sa strane, jer mislila sam ok, ako želimo kuću, svaki mjesec trebam zaraditi toliko i toliko više, taj novac stavljamo sa strane, nakon nekog perioda imali smo cijelu izračunicu, ćemo imati tu svotu da kupimo prvo zemljište. I to se nije događalo, dug je tu stajao i dalje i sjećam se da tada smo krenuli na NLP master i jako puno sam radila i suočavala se i sa svojim strahovima i sa egom se borila koji se stalno bunio protiv neke promjene i shvaćam, i tu dolazimo do idućeg koraka, da ako zaista želimo stvoriti novi život, trebamo stvoriti novi mindset. Znači ja i dalje imam neki svoj mindset koji vučem, imam nova uvjerenja, ali dalje mi se neke misli iz dana u dan ponavljaju. Iz dana u dan pokušavam nešto napraviti na isti način i to ne ide. Trebam napraviti rez i
tu skupljam hrabrosti jer meni je bilo teško priznati da mi nešto možda ne ide. Bilo mi je teško prihvatiti, to jest tražiti nečiju pomoć, jer mislila sam, ok, slaba sam, nisam uspješna ako to napravim i htjela sam očistiti te dugove, htjela sam neku novu potpuno energiju da se očisti, da se oslobodim tog stresa i toliko mi je bio strah prisutan od traženja pomoći da vlastitu mamu nisam nazvala na telefon, nego sam joj poslala poruku da ja više ne mogu tako, da mene to jako muči i da li bi mi ona mogla pomoći. I moja mama kakva je, ona uvijek nađe novac. Znači ta žena je uvijek sposobna stvoriti novac, pronaći način. Imali su oni nekih izazovnih trenutaka u životu, uvijek su pronašli način i drugi dan je novac bio na mom računu. Ja sam tad nekako prodisala i bila toliko zahvalna i tada su se još intenzivnije počele događati promjene. I ta pomoć mojih roditelja tada zaista je bio još jedan novi početak, bez duga, bez tereta i tada je krenulo vezano za financije, za posao sve prema gore. Znači zapošljavaju više ljudi, širi se na druga tržišta, prihodi rastu, iznajmljujemo prostore, sve nekako ide prema gore. Ja sam jako sretna jer kad prolaziš kroz period života gdje si u neimaštini, često ti bude fokus na novcu, zato što ga nekad nisi imao, a sad si možeš puno toga priuštiti, pa ti je nekako fokus na tome. Dosta sam bila u tom jednom hustle modusu, ajde radi više, ajde još ovo, još ono, i u jednom trenutku opet život nikad nije ravna linija, nikad ne ide samo prema gore, opet doživim taj jedan pad gdje shvaćam da sam iscrpljena, shvaćam da koliko god novca ima više, da taj moj način da ostvarujem ciljeve na tako težak način, da mi ne donosi nekakvo zadovoljstvo, nego da sam i umorna i da mislim da neke stvari na teži način ostvarujem, jer na primjer postavim si neki target, da ostvarim neki financijski cilj ili neki broj klijenata na svojim edukacijama, ja to ostvarim, ali nemam taj osjećaj radosti, mira. I tu se događa to da ja ne mogu ostati trudna, a moje obilje koje moje srce htjelo je obilje obitelji. Obitelj kao jedna od najvećih vrijednosti. I tu opet preispituj sebe, opet kopaj, opet radi kroz coachinge, opet prolazi kroz procese da shvatim, ok, ali gdje sam sada negdje skrenula sa mape, zašto sada kad imam sve to, zašto i dalje nisam toliko ispunjena. I onda opet osvijestim da nisam išla za pravim obiljem, trčala sam za krivim obiljem i tu onako bio jedan teži period za mene. Opet preispitam svoje vrijednosti i opet napravim i svoju novu konstelaciju, novi identitet i presložim neke stvari i onako se opustim i naučim se tada prepuštati. Naučim tada vjerovati univerzumu. Jer moj plan, ja to zovem manifestatora kontrolora, nije funkcionirao. Znači, želim ostati trudna, ne mogu, nismo skupili svotu novca za naš dom, ok, širimo se, imamo svega više, ali nije još to, znači nešto ne funkcionira. I tu naučim, ok, uđi u ulogu manifestatora koji vjeruje. Prepustim se Bogu, kažem mu svoju želju i tražim znakove kako da dođem do toga. Samo ako jasno i glasno sam tražila da me vodi i počnem više tu uživati u životu, počnem više raditi stvari koje sam zaboravila, za koje nisam imala vremena. Zaboravila sam na svoju slobodu, koju jednu od najvećih, uz obitelj, najvažnijih vrijednosti je da sam slobodna. Onaj trenutak kad gubim svoju slobodu, osjećam da me nešto guši i osjećam veliko nezadovoljstvo. Tako da smo tu i smanjili zaposlenike i srezali neka širenja i vratili se na ono s čim sam se osjećala ugodnim. I kada sam ostala trudna, sam shvatila, ok, još uvijek nemamo dom, vrijeme je da na tome poradim i to je bio jedan put zaista velikog učenja. Još više prepustiti se univerzumu i vjerovati i imati jaku namjeru, bez obzira što ti trenutna situacija možda ne pokazuje da će to biti, ali ti samo nastavi vjerovati i to je tako bilo. I mi smo ostvarili svoje zemljište, izgradili svoju kuću bez ušteđevine, obilje je dolazilo, vrata su se samo otvarala. Ja sam ti dokaz da zaista trebaš samo krenuti. Ne čeka da bude pravi trenutak, nego imati ispravan mindset, podržavajuća uvjerenja, vjeru u Boga, u univerzum i samo idi. Kad ti kreneš,
Bog ti samo pomaže. Bog otvara vrata za tebe. To je nešto što ja duboko vjerujem i to je filozofija po kojoj živim, da je Bog na mojoj strani. I tu je sad taj važan korak koji sam tada napravila, je da shvatim koje obilje moje srce želi. Jer mnogi ljudi danas u životu trče za pogrešnim obiljem. Novac je danas jedna od najvažnijih vrijednosti, znači u društvu se mnogo toga vrti oko novca, zato jesmo u toj yang muškoj energiji i mnogi ljudi imaju novac, ali su nesretni. Dođe bolest, dođu problemi u obitelji, pa si sam, pa i dalje su tu prisutni strahovi. I prođe život i onda shvatiš, trčao sam za pogrešnim obiljem. Meni je tu pomogla mnogo regresoterapija i koju sam radila da isto dobijem poruku duše da stvarno novac je samo jedan od aspekta i da je dobro da ne trčim samo za njim u životu, jer to je bio neki moj put kako da postanem sretnija, ispunjenija, zadovoljnija osoba. Tako da razmisli uvijek koje su tvoje vrijednosti i radi na tome da živiš život u skladu s njima. Da svoje ciljeve kreiraš da budu usklađeni s tvojim vrijednostima. Ne da ideš kontra svojih vrijednosti. Jer kad idemo kontra vlastitih vrijednosti, javlja se nezadovoljstvo i javlja se frustracija. 7. korak koji sam već spomenula malo u priči, kako sam više vjerovala Bogu, je upravo taj da sam naučila aktivirati energetske kanale obilja. Jer taj jedan period sam kao robot bila, znači naučila sam NLP formulu koja je fantastična, kako da postavljam ciljeve, ali to što sam već pričala, ja sam ih postavljala dosta iz te jedne uloge manifestatora kontrolora. Mislila sam da sve mora biti točno na takav način i ja bi ostvarila ciljeve bez da bi imala te neke uzvišene emocije često i često sam bila iscrpljena i često bi teško ostvarivala neki cilj. Jer kad mi jesmo manifestator kontrolor, mi blokiramo univerzum da nas iznenadi. Jer gledajte ovako, znači ti uvijek djeluješ u skladu sa svojim uvjerenjima, u skladu sa svojim resursima koje imaš. I ti nekada zaista biraš nešto što je ograničavajuće za tebe. Ti biraš da baš tako kao što sam ja. Ja baš tako moram doći do kuće. Moram svaki mjesec staviti 2000 eura, na primjer, sa strane. Ali Bog ima drugi plan. I meni su najteži životni trenuci do sada kada nisam mogla ostati trudna, kada nisam imala tu ušteđevinu, a hoću da imamo naš dom, doveli do toga da iskoristim bolje znanje koje imam. Da počnem koristiti NLP kao zna jasno što želiš, traži jasno to što želiš, ali dodaj magiju. Magija je energija. Energija je sve. U ovom univerzumu 99,999 je energija, samo 0,001% je materija. Počnem ja u te svoje ciljeve ubacivati energetske vježbe, raditi na svoje energije, slat kugle, stavljati u kugle određenu energiju, bacati da mi se miču prepreke na putu do cilja. Počnem više u vizualizaciji uključivati, ok, kako ću se tada osjećati, koju emociju ću imati, kako će mi biti energija u tijelu. I stvaram sada u ovom trenutku tu energiju i počnem manifestirati sve sa većom lakoćom. To je ono što danas koristim. Danas imam ciljeve, znam što želim, ali imam te svoje energetske tajne kako da aktiviram energiju do tog cilja. Jer manifestiranje je energetsko usklađivanje sa tebe sada, tvoje energije sada, sa energijom te željene verzije tebe koja ćeš biti. Kada dođe do energetskog meča, poklapanja, ti to privlačiš u svoju opipljivu realnost. Tvoja energija sada je ključ za sve. Zato sam zahvalna sebi što sam išla ovim putem, što sam imala i znanje iz energoterapije i meditacije i razne jogijske tehnike i tehnike esenske medicine i sve što sam skupljala. Ja sam cijeli svoj život do ovog trenutka, koliko god sam bila nekad u neimaštini, svaki novac koji bi dobila, ja sam uvijek uložila u neku edukaciju, u novo znanje, u nekog mentora, u coaching, u neki proces. Jer sam vidjela da to funkcionira. Investiranje u sebe, u svoje znanje je nešto najbolje što možeš raditi za sebe. Zato što da ja nisam tada pronalazila način da odlazim na sve te edukacije, da odem na NLP, da naučim meditirati, ja bi vjerojatno bila i dalje ista osoba sa istim strahovima, u neimaštini, vjerojatno bi radila neki posao kojem bi bila nezadovoljna jer nije u skladu sa mojim vrijednostima. Sjećam se da kad mi je bilo 17 ili 18 godina smo sestre i ja od roditelja dobili neku veću svotu novca i ja sam je uložila u edukaciju esenske medicine. I svi su me čudno gledali šta si ne kupim neki bolji mobitel ili nešto, ne odem na neko putovanje, ali ja sam vidjela smisao u tome i stvarno bravo maloj Petri što je to napravila jer
sam uštedjela toliko novca. Ja sada, ako me neko, vrlo rijetko me nešto boli, napravim sebi tretman, napravim tretman svoje djeci i slično, pomažem si, ne moram kupovati lijekove, ne moram ići doktoru, nego znam kako da sama sebe vratim u balans. Tako da evo, investicija zaista u sebe je nešto što će ti trajno donositi promjenu. Znači ti svaki put kad uložiš svoje znanje, ti povećavaš mogućnosti da ti tok novca bude bolji. Znači, ulaganje u sebe, investicija koja ti se uvijek vraća na razne načine. I 8. korak koji mi je pomogao da izađem iz neimaštine i živim u obilju, i to je nešto što i dan danas radim, je da koristim razne metafizičke tajne obilja. Ja sam inače po struci dizajner interijera i jako me interesirao Feng Shui, tako da sam završila mnoge edukacije i tamo sam naučila o tim metafizičkim tajnama za obilje. Tako da je to nešto što radim i koristim svakodnevno. Kakav mi je novčanik, kako su novčanice posložene u njemu, aktivatori u domu, u mom uredu, kako plaćam račune. To je sve nešto u što jako vjerujem da mi pomaže. Neko kaže joj to su gluposti, ali energija nije glupost, tako da je to nešto što zaista pomaže i što ima smisla. Ono što ti već sada možeš napraviti je da uzmeš jedan dnevnik, radiš svoj dnevnik obilja, na kraju dana zapisuj svako obilje na kojem si zahvalna u tom trenutku, u tom danu, i vidjet ćeš iz dana u dan, imat ćeš sve više i više razloga za zahvalnost. Sve više obilja će ti početi dolaziti. To je isto jedna metafizička tajna koju možeš evo već sada početi primjenjivati. Ovo je bilo 8 koraka. Vjerujem da si me sada malo bolje upoznala. Jedan period svog života ja sam gledala na to kao na neko prokletstvo i bila sam jako nezadovoljna zašto prolazim kroz takav period, ali danas sam jako zahvalna na svemu, jer ja vjerujem da nam sve u životu dolazi s razlogom, da dobivamo lekcije za koje Bog, univerzum znaju da ih možemo preći. Ne daje nam nikad lekciju da bismo patili, nego da bismo napredovali, da bismo prošli neki nivo igrice. Tako da i ti sada na situaciju koju gledaš, nemoj gledati na neko prokletstvo, počni gledati na blagoslov i počni u sebi buditi nadu da je moguće i za tebe. Promjena se neće dogoditi nikad sama od sebe, mi smo ti koji trebamo inicirati promjenu. Evo razmisli sada u ovih 8 koraka koje sam podijelila što ti možeš napraviti, što ti možeš implementirati da bi ti se izdigla iz trenutne situacije. Ono kako ti mogu pomoći, imam nešto besplatno, jedan poklon za tebe, a to je moj webinar Igra obilja. Pronaći ćeš ispod ovog podcasta više kako da se prijaviš. Igra obilja je moja autorska vježba, jedna duboka procesna vježba koja će ti pomoći da razumiješ odakle dolazi tvoje trenutne nekakve blokade koje imaš i da shvatiš kakav je tvoj odnos prema obilju, da shvatiš kakav je tvoj tok obilja i njegov dolazak i odlazak. Ova vježba će ti dati fantastičan uvid, procesna je duboka vježba, idemo u tvoj nesvjesni fantastični uvid u svoju trenutnu situaciju i jasno ćeš znati koji su tu idući koraci i što da napraviš jednu veliku promjenu u svom životu kao što sam ja napravila kod sebe. A ako dok si me sada slušala i dok me gledaš osjećaš kako bi voljela učiti od mene, kako bi voljela i ti promijeniti svoju situaciju, ali ti treba vodstvo, to je nešto što sam ja uvijek radila, uvijek sam uzimala vodstvo ili kod gurua ili od učitelja ili od nekog mentora da mi pokaže put, da mi da tehnike, jer kad pokušavamo sami često se vrtimo u krug, tapkamo na mjestu. Tu ti može pomoći moj program, upisi su otvoreni, Žena u obilju, u kojem upravo radimo ovih 8 koraka da iscijeliš svoj odnos prema novcu. Pronaći ćeš ispod link gdje možeš saznati više i osigurati svoje mjesto da kroz 8 tjedana radiš na dubokom iscijeljenju svog odnosa prema novcu. U idućoj epizodi dijelim s tobom jednu fantastičnu strategiju kako da smanjiš stres, strah, pritisak oko dugova, oko nekih računa, tako da se vrati utorak i poslušaj novu epizodu. Šaljem ti puno ljubavi i svjetlosti i zapamti da ti jesi kreator svog života i da ti u ovom trenutku već možeš napraviti promjenu prema životu koji želiš živjeti.